U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allah moj, obskrbi me u Ramazanu pokornošću poniznih i proširi mi prsa da bih ti se vratio kako se vraćaju skrušeni. Tako ti tvoje sigurnosti, o ti koji daruješ sigurnost uplašenima. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allahu moj, daj mi u Ramazanu uspjeh druženja sa dobrim, a udalji me od drugovanja sa zlima. I primi me svoju milošću u vječno boravište, tako ti božanstva tvog o božanstvu svjetova.